Pozdrav svima i dobro mi došli. Ja sam Duška, vi ste na kanalu Duškina kuhinja. Danas ćemo praviti mozart rolat, tako da nećemo ništa ni peći ni kuhati. Jedino što smo napravili ovaj glukozni sirup, inače drugo ništa. Evo, on je tu. Ja ovdje imam marcipan masu, sve tačne mjere imat ćete u opisu ispod videa, samo kliknite na naslov i na ono više i tu je obično se nalazi recept. Znači tu imamo marcipan koji ćemo malo ovako eto, čisto ovako premijesti. Tu ćemo dodati i maraskino. Maraskino je zadarski maraskino, to imate kupiti. Ne znam koji je najmanje pakiranje. Mi imamo, mislim, od 7 decilitara. Mislim da je tako. Nemojte držati za riječ. Eto, on ide po receptu, taj zadarski maraskino. Evo, to ćemo dodati. I dodat ćemo glukozni sirup. Znači ovo je u stvari dvije žlice. Dvije žlice ide, ako vam bude u receptu, ja ću vam tačno reći, 20 grama. Tu ćemo dodati također ovaj glukozni sirup što smo napravili. To je 22 grama, također je na grame, a ja ću vam reći da ću ja ovako staviti jednu žlicu. Evo, dvije žlice pune, eto, a prvo nije, to bi tako negdje bilo toga glukoznog sirupa. Ako ne želite vagat, probajte tako, ja ću vam napisati na grame. Tu ćemo dodati mljevene pistacije, ovdje ima 70 grama mljevene pistacija. I to ćemo zamijesiti jednu masu. Dobro ćemo umjesiti u to, kao i svako tijesto. Malo to teže ide, ali uspjet ćemo. Evo, to smo ovako zamijesili, to vam se lijepi za ruke, da vam kažem odmah, ali to je tako. Sad ćemo ga staviti na ovaj papir. Sad kad smo to zamijesili, ne mora biti lijepo to ništa sad zamješeno, to ćemo podijeliti u tri dijela. Možete vagnuti ako želite. Sada kada smo podijelili ovo u tri dijela, u jedan dio ćemo dodati neku prehrambenu boju. Ja imam neku žutu. Ja ću staviti malo žute boje. Prvo ću staviti samo malo mrvicu. Ja imam tu malu žlicu, evo vidite, skroz malu. To ne mogu na grame, pa ću vidjeti kad zamijesim. Možda stavim još malo, ne mora biti žuta, može biti bilo koja boja koju vi želite. Najbolje vam je ovako, ja sam uzela iz posude, stavite među ruke i zamijesite. Kad stavite boju, vama boju po želji, bit će to ok. To je jedan dio. U jedan dio ja neću dodati ništa, također ću još malo ovako premijesiti. I taj dio ćemo ostaviti tu. Sad ćemo dodati ovaj dio. Ovdje ima 100 grama nogat mase i može Nutella da vas zamijeni. Evo, 100 grama ima, znači to je negdje oko dvije žlice u stvari. Čak ja odmah neću sve ni staviti, obično mi je prije bilo previše.
To ćemo sada umjesiti. Ja sam ovo sve po zdjeli pokupila i napravila sam ovako jednu okruglu masu. Nju ću sad staviti u frižider. Kada se samo malo steglo, sada ćemo ga podijeliti u dva dijela. Ovo se smeđe tijesto. Podijelimo u dva dijela. Ovaj dio tijesta ćemo razvaljati. Evo sada kad smo ga ovako razvaljali, sad ćemo ga skloniti sa strane, ja ovdje nemam mjesta. Sad ćemo razvaljati onaj dio tijesta u koji nismo stavili ništa. Sada kada smo i ovaj dio razvaljali, sad ćemo i ovo skloniti. Razvaljati ovaj drugi dio tijesta. Sada kad smo ovo razvaljali, sad ćemo skinuti ovaj foliju. Stavit ćemo ovo tijesto u koje nismo stavili ništa. Znači ide smeđe tijesto, pa ono niti nismo stavili ništa, pa ide smeđe tijesto. Evo ga, uspjeli smo. Znači stavili smo i dio smeđega tijesta. Ovo ćemo skloniti i ovaj dio gdje sam ja stavila žutu boju. Sad bi možda moglo i bez papira, bilo bi čak bolje. Njega zavaljajte ovako u obliku valjka. E sad ćemo malo ovo skloniti sa strane. E sada ćemo staviti ovo tijesto u koje smo stavili boju i sve zajedno ćemo urolati. Rolad zamotajte u papir za pečenje i dobro ga ohladite, tada ćemo ga rezati. Treba dobro ohladiti prvo. Evo. To bi bilo to. Evo ga, presjek rolata je tu, još ću vam ostaviti sliku. Da vam kažem, ja ne volim praviti ovakve stvari pred kamerom, zato što nekima je to dostupno, nekima nije i tako dalje zbog toga. Inače, ko ovo voli, bit će mu ok boje, stavite po želji, ne morate ovakve boje staviti kao ja. I ovo je u pola mjere, znači ja ću vam staviti toliko te mjere koje sam stavila ja, a prava je, stavit ću vam i mjeru koja ide zaista cijelu mjeru. Tada će vam, ako budete pravili cijelu mjeru, rolat biti, mislim, dužine iste možete, tada će biti veći i ljepše će izgledati. A također i ovu mjeru možete vi manje razvaljati, to nisam rekla kad sam pravila, eto, zaboravila sam.
manje, pa će i ova količina izgledati, mislim, veći rolat i tako. Inače, dosta ga ispadne i od ove pola mjere. Ko voli ovako nešto? Eto, toliko od mene za danas. Hvala vam na svemu. Srdačan pozdrav!